Izvršena je primopredaja novog sanitetskog vozila za potrebe Doma zdravlja Gračanica, odnosno za službu hitne medicinske pomoći. Vozilo je nabavljeno sredstvima Doma zdravlja Gračanica uz sufinansiranje od strane grada Gračanica. Vozilo je nabavljeno sredstvima Doma zdravlja Gračanica uz sufinansiranje od strane grada Gračanica. Ovom prilikom zahvaljujem gospodinu gradonačelniku Svetu Heliću. Nadam se i dalje u saradnji, jer smo već izvršili nekakve dogovore o nastavku saradnje u sličnom obliku i ovom prilikom vozilo stavljam na raspolaganje građanima grada Gračanice. Službi hitne pomoći ovaj novi sanitet je bio više nego potreban. Ovo sad vozilo je sa svom opremom koja je propisana u skladu sa pravilnikom o hitnoj medicinskoj pomoći i zahvaljujući dobroj saradnji sa direktorom Doma zdravlja, također sa gradonačelnikom, uspjeli smo nabaviti ovo vozilo. U razgovoru sa gradonačelnikom, znači, dobili smo obećanje da će i u narednoj godini biti izdvojena značajna sredstva od strane gradske uprave da bi nabavili još jedno vozilo i na taj način bi značajno obnovili naš vozni park koji je u prosjeku star oko 14 godina i kojem je stvarno vrijeme da se zamijeni kako bi moglo da se adekvatno koristi na usluge svima nama kojima će sigurno nekad zatrebati hitna pomoć. Grad kao osnivač Doma zdravlja je tu uvijek da pomogne nabavku neophodne opreme. Danas je Dom zdravlja dobio novo vozilo hitnu pomoć i ona će sigurno biti u funkciji boljeg zdravstvenog osiguranja naših radnika. Ove godine je u drugo vozilo značajan dio sredstava izdvojila gradska uprava kao osnivač i mi smo spremni zaista uložiti kad je u pitanju zdravstvo, pa prije svega hitna pomoć, jer je to ono gdje ljudi prvi dobivaju pomoć i malo to negdje spašavaju života. Dakle, očekujemo i u ovoj godini, odnosno sljedećoj, da ćemo mi izvojiti određena sredstva iz budžeta kako bi dobili još ili nabavili zajedno s Domom zdravlja još jedno vozilo i na taj način sa tri nova vozila, dakle, stvorili preduslove zaista za kvalitetnu hitnu pomoć. U toku ove godine nabavljena su dva nova sanitetska vozila, a plan je, kako ističu, nabaviti još jedno u toku iduće godine, te na taj način sa tri nova vozila stvoriti preduslove za kvalitetno pružanje usluge prve pomoći.